Volodimir Zelenski doživio je ovacije u Američkom kongresu, no nije to samo revijalni posjet i prilika za fotografiranje. Čovjek godine s naslovnice Time-a, osim džepova punih slave, u domovinu se vraća s novim naramkom modernih projektila i raznog naoružanja vrijednog 2 milijarde dolara, te s novom financijskom injekcijom koja će Ukrajini omogućiti nastavak oslobođenja okupiranih dijelova domovine. A onima u Hrvatskoj, svim onima koji poručuju da se idemo boriti u Ukrajinu, umjesto što pozivamo da se Ukrajincima pošalje oružje i sva moguća pomoć, odgovor dolazi iz usta samog Zelenskog u Američkom kongresu. Ukrajina nikad nije tražila od američkih vojnika da se bore na našoj zemlji, umjesto nas. Uvjeravam vas da ukrajinski vojnici mogu sami savršeno upravljati američkim tenkovima i zrakoplovima. Naravno, isto vrijedi i za hrvatske puške, topove ili tenkove. Ukrajina ne traži i ne treba američke ni hrvatske vojnike. Prestanite dakle tražiti izgovore da Ukrajini ne pomognete, umjesto da tražite izgovore da joj pomognete. A priču iz Washingtona donosi CNN-ova Amanda Sansoni. A remarkable prime time address before a joint session of Congress. Ukraine is alive and kicking. Ukrainian President Volodymyr Zelensky expressing gratitude for ongoing support from the U.S. amid Russia's invasion, with a gift from the front lines. This flag is a symbol of our victory in this war. We stand, we fight, and we will win because we are united, Ukraine, America, and the entire free world. And reminding Americans the fight for democratic values is not Ukraine's alone. Ukrainian courage and American resolve must guarantee the future of our common freedom, the freedom of people who stand for their values. The momentous speech on the heels of an historic White House visit, where President Joe Biden committed to an additional $1.8 billion in security assistance, including a new Patriot surface-to-air missile defense system. The Patriot battery will be another critical asset for Ukraine as it defends itself against Russian aggression. Zelensky's visit comes as Russia mounts unrelenting attacks on Ukraine's critical infrastructure. Russia is using winter as a weapon, freezing people, starving people, cutting them off from one another. The leaders uniting in a symbolic rebuke of Russian President Vladimir Putin, with the hopes a continued alliance will ultimately turn the tide and bring an end to the war. We will stay with you for as long as it takes. In Washington, I'm Amanda Sansoni. Prekjučer nam je hrvatski predsjednik Milanović govorio o tome kako su američke rakete Stinger, Javelin, nasamci beskorisni u Ukrajini, kako sve to zapravo traje 15 minuta i nakon toga više nema od toga nikakve koristi. Danas poruka pak stiže iz Moskve. Raketni sustav Patriot je zastario, sustav odgovara pak Vladimir Putin. Ali odmah dodaje, svi oružani sukobi završavaju nekom vrstom diplomatskih pregovora od kojih nikad nismo odustali. Putin potom zaključuje rečenicom koju želi čuti cijeli svijet. Rusija želi kraj rata. Наша то цель не раскручивать этот маховик военного конфликта, а наоборот закончить эту войну. Мы к этому стремимся и будем стремиться. Nema nikakve dvojbe. Što god neko misli o Joe Bidenu i njegovoj psihofizičkoj formi, Sjedinjene Američke Države pod njegovom palicom odlučno su preuzele vodstvo u ovoj krizi i ponovno spašavaju Europu od njenih vlastitih slabosti. S nama u studiju nekadašnji je državni tajnik, savjetnik predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, a između ostaloga i prvi tajnik za gospodarske odnose u Hrvatskom veleposlanstvu u Washingtonu, a danas konzultant i analitičar političkih rizika Domagoj Juričić. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, dobro te našli. Analitičar političkih rizika, što je to? Pa politički rizici su nešto što je u Europi padom željezne zavjese bilo zapravo zaboravljeno, osobito u poduzetništvu, u biznisu. Vremena su bila dobra, Europa se širila, razvijala. Za razliku od Amerikanaca koji su radili i izvozili na tržišta koja su bila nestabilna Južne Amerike, ovdje se izgubila na neki način ta vještina
definiranja, monitoriranja, praćenja političkih rizika koji mogu utjecati na tvoje poslovanje. Sada najednom, nakon tolikih godina, vraćaju se u srž svake poslovne strategije. Dakle, nijedan biznismen ne može više raditi poslovni plan, a da u njega ne uključi ili da bar ne bude svjestan određenih političkih rizika kojima je izložen na pojedinom tržištu ili u pojedinoj regiji itd. Čuli smo dakle malo prije Vladimira Putina koji je mogao pretpostaviti da će on izgovoriti ovakvu rečenicu, ali opet kad razmislimo malo, možda bismo mogli reći da je on ovaj rat i počeo da bi ga završio, ali vjerojatno prema nekim svojim uvjetima. Pa ovo nije prvi put da on zapravo govori o i primirju i završetku rata. I ponekad me podsjeća, često se govori da je u svojoj prvotnoj fazi političkog djelovanja Hitler imao najmirnodopskije govore tada na planeti. Ako ćemo biti precizni, zapravo nije on objavio rat Francuskoj i Britaniji, nego oni njemu. Tako. Ali tek nakon što je napao Poljsku, tako sad imamo i Putina, koji je već prošao i svoje Sudete i Češku i Poljsku. Da. I na neki način slična je, ja bih rekao, tu logika. Ovo što si ti rekao je sjajno. Stvoriš problem da bi ga na kraju rješavao, da bi se ponudio kao netko ko rješava. Mislim da je riječ o jednom blefu, jednoj kupovanju vremena. Mislim da je jučer objavljena jedna zanimljiva analiza u kojoj se kaže da je Putin spreman žrtvovati ovaj rastući potrošačku i konzumerističku orijentaciju Rusije u posljednjih 20 godina da bi ponovo uspostavio ono što je bilo u Sovjetskom savezu, a to je naglasak na potrošnju, na oružje, na vojsku, da bi se gradio taj jedan veliki, da tako kažem, sustav obrane od neprijatelja. Ali vidimo da on nije sposoban u ovom trenutku. Premda Rusija ima sjajne znanstvenike, vojne stručnjake koji znaju zamisliti oružja budućnosti, stvoriti nešto što će biti komercijalno proizvedeno u dovoljno primjeraka je za Rusiju apsolutno nemoguće. Oni u ovom trenutku nemaju dovoljno čipova za ono što su već davno prije zamislili i proizvodili. Potpuno si u pravu. Dakle, riječ je ovdje o određenom, ja bih rekao, zadovoljavanju one jedne militantne skupine, ja bih rekao, političkim elitama u Rusiji, koju Putin ipak pokušava zadovoljiti barem tim nekakvim izjavama ili puštanjem u medije svojevrsnih planova kojima bi on, jeli, da parafraziramo, učinio Rusiju velikom ponovno. Jer u stvari u ovom trenutku možda Putin više se oslanja na svoju demografsku moć nego na vojnu moć u Ukrajini. Čini se da je njegova taktika ne u tome da u napadima, recimo na Bahmut, nastrada više ukrajinskih vojnika nego Rusa, nego da baci koliko god Rusa treba da bi poginulo dovoljno Ukrajinaca. Pa makar bio odnos nekoliko puta nepovoljniji za Rusa nego za Ukrajinca. Ima nešto i u tome, ali u činjenici da se u zadnje vrijeme razara civilna infrastruktura, što je ključno. Pitanje koje se postavlja je ako rat i završi, tko će tu civilnu infrastrukturu obnavljati? Njega ne zanima tako daleka budućnost vjera u tom trenutku. Pa kada on govori o ovom primirju i okončanju rata, on je svjestan da je okončanje rata Zapadu donosi glavobolju. Kome će Ukrajina otići po novce? Rusija sigurno neće dati novce za ratnu odštetu. Opet će moliti Zapad. Jeli, treba se vratiti na početak i sjetiti se Putinovih riječi. Zato je ovaj današnji važan posjet Zelenskog u Sjedinjene Američke Države. Putin je govorio, Amerikanci će vas iskoristiti kao geopolitičkog pijuna, kao što su to napravili Afganistanu. Bolje ne ulazite u problem sa nama. Ja? Biden današnjim dolaskom Zelenskog daje moćnu poruku, ali iza njega stoje, ja bih rekao, kompleksne prilike u Sjedinjenim Američkim Državama. Oštra, možda i duga zima sa skupim energentima. I kad govori o primirju i miru, onda vjerojatno gađa i one upravo, koji traže da se pošto po to stvori mir, kako toga, bi oni mogli imati jeftinu energiju. Tako, upravo sam do toga želio doći jer mislim da prije jedno mjesec dana u Sjedinjenim Američkim Državama je rađena jedna anketa među Amerikancima. Polovica njih je rekla da bi trebalo da što prije Ukrajina nađe mogućnost bilo kakvog primirja, a trećina Amerikanaca anketiranih je reklo da bi trebalo prestati pomagati Ukrajinu. Dakle, ja bih rekao, vrijeme nije ni na čijoj strani u ovom trenutku. Što donosi, dakle, promjena u Kongresu kada republikanci u potpunosti preuzmu
kormilo hoće li doista zaokrenuti naglo u nekom smjeru ili neće? Pa ovako, teško će to biti jer republikanci su dobili 9 mjesta, dakle nije se dogodio crveni val kao što se to očekivalo. Da, postoje određeni republikanci, danas smo mogli vidjeti zastupnike Kolorada i Floride koji nisu ni ustali kada je ulazio Zelenski u kongres, koji nisu čak ni pljeskali, dvoje još dodatno koji nisu željeli uopće doći na ovaj današnji susret i jedan koji je rekao to što sam tamo ne znači da podržavam ovu situaciju. Istovremeno Mitch McConnell koji je vođa u Senatu republikanaca kaže republikanska pomoć Ukrajine neupitna. Dakle, ne trebaju biti svi republikanci za to, dovoljno je da ih je nekolicina. Pa, upravo tako. Dakle, potrebna je određena većina koja, ja mislim, će ipak opstati. Ali pitanje vremena. I naravno, hoće li ti republikanci ići protiv sebe samih, jer oni su prije dok su bili držali kormilo kongresa, bili čvrsto za Ukrajinu. Oni su zagovarali tu politiku. Zapravo, američka duboka država ima kontinuitet podrške Ukrajine. Točno. To je točno, no ako bi gospodarski, ako bi zima energetski i gospodarski iscrpila Ameriku, onda vjerujem da bi se ti stavovi polako ublažavali ili bi diplomacija činila sve da Ukrajinu na neki način privoli da se sjedne za stol i razgovara o nekoj vrsti primirja ili okončanja rata. Ali možemo li očekivati, ako dođe na izborima predsjedničkim do dramatične promjene, da će nešto biti potpuno drugačije? Naravno, ne možemo prejudicirati hoće li to biti Trump ili neko realističniji. Da, ne možemo prejudicirati. Ja bih rekao su sve karte otvorene i na stolu su, no ipak mi se čini da će Amerika pokušati suportirati Ukrajinu dok god je to moguće, jer se ovdje ne radi samo o suportiranju Amerike, radi se zapravo o oponiranju Rusiji. I to ipak ne smijemo zaboraviti. A naravno, kad govorimo o oponiranju Rusiji, onda možemo zapravo reći u konačnici da se radi o oponiranju Kini, jer te dvije posude su spojene. Tako je, tako je. Osobito sada i osobito nakon ovih događanja u Rusiji, gdje se vidi da Kina preuzima određenu inicijativu u centralnoj Aziji, ali isto tako silnu diplomatsku inicijativu u toj mekanoj moći, soft power, koji se očitovao nedavno u UN-u. I ti odlasci Kineza koji su Saudijskoj Arabiji i tako dalje pokazuju da je Kina shvatila da može tražiti saveznike na drugim dijelovima svijeta za neku vlastitu politiku. Jel? Kaže naš predsjednik i vrhovni zapovjednik, ovo je američko-ruski rat, zaboravljajući koji rat pokrenuo. On kaže da je to rat koji je izabrao sebi Vladimir Putin, ali isto tako da su ga izabrali Amerikanci kako bi se preko leđa Ukrajinaca obračunali s Rusijom. No, imali nekog interesa da se preko leđa jednih i drugih na neki način drži pod kontrolom Kine? Pa, ajmo reći da to je nategnuta teza. Jel? Mislim da ovdje... Nategnuta je ona prva, da, pa naravno da i ova nategnuta. Nategnuta je teza zato što ja bih sada gledao određene, koliko god pokušavamo neke probleme uvezivati, rekao bih da ovaj put je igra, šahovska igra na mnogo ploča. Jel? I to je odraz multipolarnog svijeta. Dakle, istovremeno dok Amerikanci imaju taj problem sa Rusijom, imaju ga sa Kinom. I ono što se može očekivati recimo u narednoj godini je pooštravanje trgovinskih ratova, pooštravanje svega onog što smo za sad vidjeli da se lagano kuha i razvija. Vi ste sad izišli zapravo pred kraj ove godine sa analizom rizika globalnih i regionalnih. Točno. Što je ono što nam u ovom trenutku najviše prijeti na globalnoj razini? Pa na je li to ova situacija u Ukrajini ili neka sljedeća kriza? Dakle, mnogo će ih biti i događaće se sinhronizirano. Da, situacija u Ukrajini i rekao bih činjenica da vrijeme nije ni na čijoj strani. Što se duže
ta situacija bude odvijala. To su ti spillover, odnosno efekti preljevanja, pa čak i na naše susjedstvo, sve opasniji, sve moćniji, ja bih rekao. Tako da, bilo bi sjajno kada bi se desilo da imamo neku mirovnu konferenciju, jer dobijete jedan tipping point za neki trend koji se okreće. Kina, ja zato to ne vidim. Ima planove s Tajvanom, no nakon ovoga što se dogodilo u Ukrajini i načinom na koji se pokazalo koliko je Rusija nemoćna obaviti blitzkrieg i brzo završiti rat, je li Kina bliža toj intervenciji ili dalje? Rekao bih da u ovom slučaju bi to mogla biti pametnija intervencija u smislu blokada, u smislu pokušaja da se Tajvanu, naprosto kao što je to bila kubanska kriza, zatvore pravci trgovinski. Ali bi li takva blokada izazvala reakciju također Amerike i gurnula ih protiv Kine otvoreno? Ruski scenarij je pokazao da ne idete va bank sa nekim tko ima moćni arsenal oružja. Da pokušavate učiniti sve da izbjegnete situaciju koju zapravo teško se može nazirati. Znamo da Amerikanci su uporni i Britanci također, da oni vrlo često prolaze tjesnacem tajvanskim da bi pokazali da imaju pravo neškodljivog prolaza. U slučaju blokade to ostaje, pa ja bih, otvaraju se sve mogućnosti. Mislim da ćemo imati napetosti, ali rekao bih da ne bi očekivao otvoreni sukob, da će se događati napetosti koje će nas sve držati, ja bih rekao, na ivici, na oštrici, na rubu situacije, da, ali mislim da su Kinezi iz ovog poučka sa Ukrajinom vidjeli da zapravo koliko god se činilo da je netko ko pokušava osvojiti neki teritorij moćniji od ovog drugog, da je to jako težak zadatak i vrlo neizvjestan. Bez obzira na tehniku. Ne bi to bilo protiv njihovih vlastitih riječi. Oni su se zapravo u posljednjih nekoliko mjeseci postavili kao zaštitnik globalnog tržišta. Kad bi išli na blokadu Tajvana, zapravo bi cijeli taj stav ili poza pala u vodu. Pa to jest poza, jel? Ona služi za, ja bih rekao, uvjeravanje onog malog dijela saveznika i vlastite populacije, da zapravo ste na ispravnoj strani, ali zapravo puno više podsjeća na Putina koji kaže ja branim svijet od fašizma. Jel? Tako da taj narativ je, ja bih rekao, maska. Jel? I od Kine se može očekivati svašta i mislim ono što odlikuje kinesko liderstvo je strpljenje. Dakle, neke se stvari ne moraju desiti sada. Ali vidimo da Xi ipak ide drugačijim smjerom i da ubrzava, da on to je, više da, nije on je, ono tradicionalno strpljenje. No što je s iranskim strpljenjem i američkim strpljenjem u vezi Irana? Što je sa izraelskim strpljenjem u vezi Irana? Možemo li očekivati, dakle, da prije eksplozije na razini Amerika, Iran dođe i do ovog regionalne eksplozije, ako Izraelci procijene da je krajnje vrijeme za udar po potencijalnom nuklearnom arsenalu. Pa rekli bismo da se očekivalo da će se možda Zapad i Iran pokušati naći da bi se pokušalo Iran vratiti na energetsko tržište, da će tu pokušati se doći do nekog dogovora. No problem je što je Iran involviran u rat u Ukrajini slanjem iranskih dronova Rusima. Jako mi se čini teško da u ovom trenutku ili u narednoj godini zaista može doći do toga da Zapad i Iran sjednu i pokušaju ublažiti što neku međusobnu retoriku. Što će oni procijeniti? Je li Iran na rubu prve nuklearne bombe? To će sigurno biti jedna od velikih stvari koja će obilježiti odnose Zapada i Irana i Izraela iduće godine. Dakle, tu očekujemo sigurno da će se događati napetosti. Mora da bude čak i zeleno svjetlo od Amerike da obave za njih taj posao. Mislim da se to neće dogoditi jer, kažem, obzirom da se istovremeno događaju brojne krize koje nas mogu dovesti na rub nuklearnog holokausta, činit će se sve da se to izbjegne. Što je s Europom? Dakle, u ovom trenutku Europa pokušava naći jedinstvo, stvara različite misije kako bi pokazala da je zajedno, jedna od ovih je EUMAM, Hrvatska se našla zajedno s Mađarskom kao zapravo jedina neutralna država članica Europske unije koja je odbila sudjelovati u vojnoj obuci Ukrajinaca. Kako to utječe na hrvatski ugled u Europi i svijetu? Pa ajmo reći ovako, ja bih rekao to ovako, da budem vrlo plastičan. Sva sreća da se ovo glasanje dogodilo nakon našeg ulaska u Schengen. Bojim se da se dogodilo par dana ranije, pitanje je da li bismo dobili odlučujuću
podršku da uđemo u taj savez. I jednim dijelom zbog čega Rumunjska i Bugarska nisu unutra jest činjenica da je ruski interes tamo penetrirao možda previše za ukus određenih evropskih država. Tako da svakako je ovo na neki način poljuljalo ugled Hrvatske, jer logika vam je vrlo jednostavna. I meni je zapravo zanimljivo da ju u ovih dana vlast nije iskoristila, ona je normalna. Pa što će drugo Ukrajinci od nas htjeti nego naše neposredno iskustvo naših zapovjednika koji su prošli rat kakav oni imaju, nego njihovo znanje o tome kako određene stvari raditi. Imamo vrhovnog zapovjednika koji je zapravo posprdno govori o Hrvatskoj vojsci kako ona nema što ponuditi Ukraincima znanje. Imajte kako, vi znate da se na tehniku. Vi znate da se na prestižnim koleđima. Nego, to odgovorimo da čujemo izjavu hrvatskog premijera na ovu temu, kako je on zapravo napao oporbu koja je glasala protiv ove odluke ili bojkotirala tu odluku. Možda taj jučerašnje slike i eho tih susreta u Washingtonu najbolje govore u biti koliko su pogriješili saborski zastupnici SDP-a, kočito politički zarobljen kompletno u stajalištima predsjednika Republike, Možemo, koji bi vojnu misiju pretvarali u civilnu, dakle nelogičnu kontradikciju i nadjekto, vidi se da niti razumiju, niti znaju o čemu se radi, da ne govorim o Mostu i Domovinskom pokretu, koji su se tu pokazali kompletno ispod političke razine odlučivanja, kao i suverenisti, naravno još ove neke manje stranke koje su tu propustile biti na pravoj strani razumne, odgovorne i ozbiljne hrvatske vanjske politike i angažmana prema prijateljskoj državi koja je žrtva agresije. Zahvaljujem još jednom, ne zato da ih smatram da su nekakav dio parlamentarne većine, nego ih smatram da su odgovorni i ozbiljni političari, oni zastupnici socijaldemokrata koji su glasali za. Zahvaljujem još jednom IDS-u koji je glasao za, zahvaljujem i zastupnicima Vrkljanu i Hasanbegoviću koji su glasali za. A ovih 54 neka se gledaju ogledalo i neka prate što rade nama savezničke zemlje, što radi Europska unija, što radi NATO, što radi onaj krug zemalja u koji je većina odgovornih hrvatskih političara u proteklih 30 godina učinila ogromne napore da bude baš dio tog društva, a ne da bude dio nekoga drugog društva koje nije u stanju vidjeti dobro od zla, dan od noći, crno od bijeloga. Mi to naravno znamo, oni očito ne znaju i ti neki njihovi sitni unutarnje politički razlozi će se pokazati smiješnima na kraju, ali ono što je važno, ta stigma će ih i ljaga dugo pratiti i o tome ćemo govoriti kad god to bude prigoda da se slučajno to ne bi zaboravilo. Dakle, prilično oštro. Naravno da su oni svi nezadovoljni u ovom trenutku, ali isto tako osjećaj promatrača koji nisu zadovoljni ovakvom odlukom je da nisu zapravo sebi samo prilijepili tu stigmu i ljagu, nego i cijeloj Hrvatskoj, jer izvan Hrvatske kad se gleda na ovo, dojam se stvara da su zapravo Mađarska i Hrvatska jedine crne ovce koje razbijaju jedinstvo Europske unije po ovom pitanju. Točno, ja sam se ovih dana čuo sa nekim od svojih kolega što u Sjedinjenim Američkim Državama, što diljem Europe, i zapravo je potpuno konsternacija. Nikom nije jasno kako je moglo doći do ovoga. I to baš u Hrvatskoj, koja bi zapravo trebala biti prva koja će razumjeti Ukrajinci. Upravo to. Upravo se to povezuje. Svi su rekli pa kako je moguće da vi koji ste kroz to prošli sada na jedan put tako hladno odbijate mogućnost da im pomognete. U čemu? U obuci. Mislim, pa to je, kako bi rekao, tko će drugi obuci? I to nakon što su poslani topovi, jurišne puške, helikopteri su najavljeni. Potpuno je nelogično. Ono što je meni nelogično, ako je u ovom slučaju oporba ih htjela naštetiti vladajućoj strukturi, onda me čudi zašto se nisu pobunili protiv poreza. Zašto nisu govorili o porezu da je retroaktivan, a to je obilježje da porez ne smije biti takav. Zašto nisu tu povukli situaciju da je to neustavno, nego su to digli ruke, to je zanimljivo da država oporezuje uspješne tvrtke,
a ovdje su se evo učinili, ja bih rekao, rijetkim. Da, neki su digli glas, ali nisu digli ruku protiv da. Toga. No, što u ovom trenutku možemo reći kad gledamo zapanjujuću činjenicu da najmanje 22 zemlje Europske unije u tome sudjeluju, jedino Hrvatska i Mađarska od neutralnih ne sudjeluje, a čuli smo na početku mnoge, počevši od predsjednika pa nadalje, koji govore da Hrvatska ne treba srljati i biti među prvima. Zašto, kako Hrvatska može sebi dopustiti biti među zadnjima, pokazivati nesolidarnost i na neki način čak najavljivati mogućnost da neće biti solidarna u slučaju da ove 22 države budu napadnute od strane Rusije. Znači li to da ćemo mi ostati po strani? Jer ako mi mislimo da smo ne glasanjem protiv EUMAM-a izvukli se i da smo sad izvan dodira, izvan Putinove osvete, znači li to da mi zapravo više ne računamo na svoje obveze u NATO savezu? Pa to je jedan čudan, nevjerodostojan u svakom slučaju potez jedne države članice koja na neki način je činila sve da postane dio ovog kluba, pa evo Schengen, Eurozona, Evropska unija, praktički ste dio, nakon 30 godina ostvarili ste sve svoje političke ciljeve i napravite ovo. Mislim da je to još uvijek jedan mali, ne znam kako ga nazvao, instinkt nesvrstanosti koji se vječito provlačio kroz neku našu politiku u svakim situacijama. Jel? I to povizivanje na, znaš, ono, Dubrovačku republiku sa svakim udobron i sa kim ugrubo. Mi smo svrstani i imam osjećaj da često to zaboravljamo kao i jedno vrijeme što smo zaboravljali da smo članica Evropske unije dok smo bili u njoj. Jel? Tako da naprosto pokušati reći da nisi svrstan, da se nalaziš negdje drugdje, da dok veliki ono mačekovski, dok veliki slonovi sakriti se ispod stola ili ispod kamena, no ispod kojeg kamena to više ne prolazi. Ispod kojeg kamena se može Hrvat sakriti ako Slovenci sudjeluju u toj misiji, ako padne nuklearna bomba na Ljubljanu, znači li to da smo se mi spasili, da smo sigurni? Da, kao da se nama neće ništa desiti jer granica će taj oblak odgurnuti negdje drugdje. Ne, naravno da nismo sigurni, ako smo dio neke obitelji, onda zapravo može se Hrvatska izvući od te stigme, s obzirom da nastavlja ipak dalje vlada surađivati. Evo, planira poslati i helikoptere, vjerojatno ima i dalje planova, ali sasvim je moguće da hrvatski tenkovi završe u jednom trenutku u Ukrajini. Pa činit će se sve što je moguće, ali ipak ostaje jedna blaga mrlja na svemu. Ipak će ostati jedan, ja bih rekao, gorak okus gdje se vidi da Hrvatska je spremna ići do neke granice. Odnosno, znaš, meni to izgleda zapravo kao kad vidiš beskućnika i misliš da mu pomažeš time što si mu dao deku. To više rješava naše neko licemjerje da bismo mi rekli da smo nešto pomogli, ali zapravo nisi mu dao ono što mu zaista treba, to je krov nad glavom. Ukrajincima treba ono što im treba. Ili im to možeš pružiti ili naprosto nemoj glumiti da pomažeš nečim drugim. Dakle, prestanemo tražiti izgovore da im upravo ne pomažemo, umjesto tražimo izgovore da osobito im pomažemo. Osobito mi s iskustvom koje smo imali, mislim da je potpuno, potpuno bezumno pokušati glumiti nekog koje je nezavisan u cijeloj ovoj priči kao članica NATO-a, kao članica Europske unije. I za kraj, zadnje pitanje, možemo li očekivati koji je zapravo u ovom trenutku najveći regionalni rizik, je li to Kosovo i može li se to na takav način zakomplicirati da Hrvatska osjeti? Nažalost, regija je poznata po svom dinamizmu kroz povijest. I, nažalost, ovo što se događa u Ukrajini nam naprosto ne ide u prilog da očekujemo smirivanje određenih etničkih, nacionalnih tenzija. Ne samo na Kosovu ili u Bosni i Hercegovini, nego i u Crnoj Gori, jer mislim da ćemo zapravo imati niz, zapravo, ja bih rekao, blagih potresa, niz problema koji će se događati u našem neposrednom susjedstvu, koji će naprosto biti izazvani tim efektom prelijevanja krize. Tek kada se preokrenu trendovi, tek kada bi se dogodilo da zaista Rusija i Ukrajina se sjednu na nekoj konferenciji, govore o miru, onda bi se tu nekako mogle smiriti, ja bih rekao, strasti ili barem bi međunarodna zajednica mogla obratiti veću pažnju. Ovako, bojim se da se zapravo svime što se događa na globalnoj sceni
pa i kroz ono što se događa u Europi, hrane određeni duhovi u našem neposrednom susjedstvu i za sada mene ta slika zapravo nimalo ne veseli i očekujem niz situacija u idućoj godini koje će biti možda, ja bih rekao, i više nego krizne. Mnogi su se zapravo kladili da će Putin izvojati brzu pobjedu u Ukrajini, da će to njima dati krila. Nadajmo se da se to neće dogoditi. Domagoj Juričić, konzultant, analitičar političkih rizika. Puno hvala na dolasku u našu emisiju. Očekujemo vas uskoro ponovno. Hvala lijepo. Božić u Hrvatskoj je bez snijega. Temperature su kao da se približava proljeće, a ne Božić. No te sreće nemaju u SAD-u gdje se pripremaju za takozvanu ciklonsku bombu koja bi mogla spustiti temperature do nestvarnih 45 stupnjeva ispod nule. Evo priče CNN-a. The National Weather Service is calling it a once-in-a-generation type event. It's predicting a bomb cyclone will hit the U.S. today into tomorrow. That's a brutal storm that rapidly intensifies in 24 hours. The service has issued winter weather alerts for more than 90 million people. Visibility isn't great, and then when your car fogs up, it's really not good. Now it's just getting white out. The Weather Service says temperatures could be life-threatening in parts of the country today. It's put more than 87 million Americans under wind chill alerts. Drivers in some parts of the country are being extra cautious because salt can't melt ice in extreme cold. I had ice built up on my wipers, so it's taken a couple of times to clear them off and scrape them. Frostbite isn't the only danger for people on foot, according to this spokesperson for the National Park Service. There's still ice in some of the trees, so please, please, please look up. Meanwhile, some holiday air travelers are dealing with delays and cancellations. We sort of have a general range of what may happen, but what will happen remains to be seen. Forecasters say even southern states like Alabama, Tennessee, and Georgia will see wind chills below zero this week. Communities across the state are about to see temperatures that they haven't experienced in a decade or more. I'm Amy Kiley reporting. A eto, naravno, nama ostaje samo pjevati da sanjamo bijeli Božić. Neće se dogoditi. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Zima je stigla po kalendaru, ali je otišla ako je suditi prema vremenskim prilikama. U nastavku tjedna još će zatopliti, a sve samo ne zimski. Biće kako sada stvari stoje i tjedan nakon Božića. Topao zrak nastavlja pritjecati u naše krajeve iz smjera jugozapada, otkud u naše krajeve stiže i vlaga. Stoga ipak ne možemo reći da su posve stabilne vremenske prilike. Što se na dolazeće noći tiče, u većini predjela bit će ipak umjereno do pretežno oblačna, eventualno uz malo kiše i to kao što vidimo uglavnom na području Gorskog kotara i Like, te na dijelu obale Jadrana, uglavnom sjevernog. Slično vrijedi i za sutra. Slaba oborina moguće na sjevernom Jadranu i u Goriju, gdje će biti ipak nešto tmurnije u odnosu na ostatak zemlje. U većini predjela sutra će ipak biti dijelom sunčano uz promjenjivu na oblaku. Uz oblake ujutro u unutrašnjosti lokalno treba računati i na pojavu magle. Vidimo da će i dalje dominirati vjetar južnog smjera i to većinom jugozapadnjak. U Dalmaciji će puhati jugo. Sve to naravno odrazit će se i na temperature koje će biti od 3 do 7, dakle u plusu tijekom nadolazeće noći i jutra. Što se mora tiče, vidimo uglavnom od 7 do 10, 11. Sutrašnje temperature, dakle one maksimalne, iznad prosjeka za ovo doba godine, uglavnom od 11 do 16. A u nastavku tjedna vidimo ne samo na moru, nego i na kontinentu,
Splitu vidimo dakle temperature osjetno više od onih uobičajenih za ovo doba godine. Dakle, iz dana u dan bit će sve toplije. Kao što sam rekla, oko 16-17 mogle bi biti temperature recimo na Badnjak na Božić. Neće biti posve stabilno. Na Badnjak nekako raste vjerojatnost, osobito u onom drugom dijelu dana za prolaznu kišu u većini predjela unutrašnjosti. Slično vrijedi za obalu Jadrana i ovdje nešto izglednija kiša vidimo u subotu, dakle na sam Badnjak, Božić nešto sunčaniji vidimo i iznad prosječno topo. Temperature bi se osobito na nekim dalmatinskim otocima mogle približiti i brojci 20. Iznad prosječna toplina nastavlja se i u tjednu nakon Božića. Naravno, dakle, ovo je zadnji News Night prije Božića. Mogu vam samo u ovom trenutku poželjeti, ako već ne pun stol svima, onda mnogo sreće, zdravlja i zadovoljstva. Vidimo se idućeg tjedna.